A ovdje iz srca Istre put klapske pjesme u nastavku večeri vodi nas ni manje ni više do Ravne Gore, jer upravo nam od tamo dolazi vokalna skupina Vitaneo. Ta je skupina nastala u ljeto 2013. godine, inače broj 11 članica. Umjetnička voditeljica skupine je Žaklina Majetić-Mufić. U svom repertuaru skupina njeguje raznovrsne žanrove, od popularnih pop skladbi domaćih i stranih autora, sakralnih, klasičnih, folklornih do skladbi na ravnogorskom govoru. Dosad su ostvarili zapažene rezultate na domaćim i međunarodnim natjecanjima, osvojili su 2 srebra i 5 zlata, a umjetnička voditeljica Žaklina Majetić-Mufić posebne nagrade za umjetnički dojem. Večeras će nam izvesti skladbe koje su, vjerujem, svima dobro znane, pa možete slobodno s njima i zapjevati. Prva pjesma je Pismo moja, zatim Ima jedan svijet, a treća je skladba Do Dobre djevojke, vokalna skupina Vitaneo. Svu lipotu svita i ja
Bogu zaželem.